Dragi prijatelji Više od života, često čujem rečenicu poput ove. Previše učenja opterećuje mozak. Prvo, ne možemo opteretiti ljudski mozak. Ovaj organ koji je Bog stvorio ima 14 milijardi ćelija. Ako se u potpunosti koristi, taj ljudski kompjuter u našoj glavi može da raspolaže znanjem koje se stvara od početka sveta do danas i da dalje ima prostora. Drugo, ne samo da ne možemo opteretiti svoj mozak, već znamo da naš mozak zadržava sve sa čime se susrećemo. Ubeđen sam da je znanje moć da se nadvlada prošlost, da promenimo svoje lične okolnosti, da se borimo protiv prepreka i da donosimo bolje odluke. Šta više, znanje čini ljude posebnim. Znanje obogaćuje život. Znanje nas čini boljim ljudima. Znanje proširuje upoznavanje sveta. Znanje nas čini vrednima. Kada posjedujemo znanje koje drugi nemaju, nekome ćemo biti potrebni. Nije važno kako izgledamo ili odakle potičemo, ako posjedujemo nešto što je drugima potrebno. Znanje je odlična alatka za uništavanje raznih predrasuda. Da budemo iskreni, klasne i sve druge predrasude postoje i uvek će postojati dokle god postoje ljudi koji su fizički, socijalno i ekonomski različiti. Mi ne možemo u potpunosti da iskorenimo sve predrasude, ali svakako možemo da im smanjimo uticaj i snagu. Čvrsto verujem da većini ljudi nije urođeno ono što u svom ponašanju iskazuju, već su proizvod svoje sredine i obrazovanja koje dobijaju u školi, uticaja svojih vršnjaka i njihovog društvenog uslovljavanja. Ljudi ponekad kažu ili urade stvari koje im se čine odgovarajućim u situaciji u tom trenutku. Često nisu svesni da zasnivaju svoje reči ili aktivnosti na znanju koje su stekli godinama ranije. A to je činjenica koju želim da naglasim u saznanju da mozak usvaja sve sa čime se susrećemo. Kada gledamo televizijski program, naš mozak to u potpunosti beleži. Kada slušamo neku klasičnu muziku, naš mozak ponovo prihvata sve isto, kao i kada slušamo rock muziku. Dobar savjet nam daje mudri car Solomon. Razborito srce teži znanju, a usta se bezumnika bezumljem hrane. Zato učinimo sve da uvećemo svoje znanje, a zatim da ga iskoristimo za ljudsko dobro i to će promeniti i nas i naš svet.